Loša situacija, dosta je bilo razrušeno, međutim, evo ga, zahvaljujući okolnostima, zahvaljujući apliciranju na evropske fondove, uspjeli smo to, naravno, uz pomoć grada riješiti i evo, konačno smo, nakon dvije godine, vrlo izazovne rekonstrukcije, pošto se ovaj objekt nalazi ovako u strogom centru grada, bilo je vrlo zahtjevno ovakav jedan objekt rekonstruirati, bilo bi lakše napraviti novu zgradu, ajmo reći. Tako da je zaista ovo jedan popriličan građevinski pothod bio. Svima su nam poznati razmjeri šteta zagrebačkog potresa i velikog broja javnih objekata koji su oštećeni prilikom potresa. Zahvaljujući aktivnostima Vlade Republike Hrvatske, značajna sredstva su osigurana iz Fonda solidarnosti Europske unije, kako je i gradonačelnik nekoliko puta rekao, točno u iznosu većem od 5 milijardi kuna za zagrebački potres. Istovremeno značajna sredstva su osigurana također za energetsku obnovu javnih objekata u nacionalnom planu oporavka i otpornosti. Do sada je iz Fonda solidarnosti realizirano gotovo 30% ukupnog iznosa kada govorimo o zagrebačkom potresu. Pozdrav naravno prije svega ministru graditeljstva, odnosno prostornog uređenja graditeljstva državne imovine, gospodinu Paladini. Naravno i vama, gospodine ravnatelju Trošelj, ravnatelju ovog učeničkog doma Ante Brune Bušića, koji danas svečano otvaramo. On je već neko vrijeme pušten u pogon, ali danas je svečano otvorenje. Prije svega, evo, bih napomenuo da je riječ o šestoj cjelovito obnovljenoj ili novo izgrađenoj odgojno-obrazovnoj ustanovi u gradu Zagrebu nakon potresa, tako da imamo još posla, ali doista, evo, kad pogledamo što smo sve otvorili vezano za odgojno-obrazovne ustanove u zadnjih nekoliko tjedana, mislim da možemo da se vidite kako pomak u obnovi javnih zgrada u gradu Zagrebu. Prije svega bih još jednom pozdravio ministra prostornog uređenja i graditeljstva, gospodina Paladinu, i zahvaljujem što je došao i na današnje otvorenje i zahvaljujem na dobre suradnje između ministarstva i grada i vjerujem da će ta suradnja u budućnosti biti još bolje i uspješnije i da ćemo doista vidjeti još više rezultata kad govorimo i o obnovi javnih zgrada, ali i kad govorimo o obnovi privatnih zgrada.